Proveli smo dan s mladima iz Karlovačke, Sisačko-moslavačke i Zagrebačke županije. Predstavljeni su programi za obrazovanje, stažiranje, volontiranje i zapošljavanje financirani iz europskih fondova. Predstavljena je nova inicijativa pod nazivom Europske snage solidarnosti, koja bi trebala uključiti čak 100.000 mladih iz cijele Europske unije. Održana su 2 panela o mogućnostima koje pružaju fondovi Europske unije. Ministrica Gabrijela Žalac osvrnula se na trenutni program stručnog usavršavanja Garancija za mlade. U organizaciji konferencije sudjelovalo je i Veleposlanstvo Slovačke Republike u Hrvatskoj. Mlade ljude zanimaju pitanja okoliša, sigurnosti i migracija, ali najvažnija je tema zapošljavanje.